tri osnovne škole Pavao Belas u Brdovcu održana je promocija knjige o narodnim običajima brdovečkog kraja. Materijal je prikupila i pripremila predsjednica udruge Đurđica Haladi, koja je istaknula važnost očuvanja običaja kraja u kojem živimo. Sve koji ste došli, da svoj... Ova knjiga, da se ne pozabi, o narodnim običajima brdovečkog kraja pisala se godinu dana. Skupili smo dosta građe od naših pjesnika koji su eto počeli pisati i prozu. Predsjednica udruge Vladimir Maleković, Đurđica Haladi, izrazila je želju i nadanje da će ova vrijedna knjiga o narodnim običajima doći u ruke učenicima osnovnih škola na području općine Brdovec, ali i u knjižnicu Ante Kovačića u Zaprešiću. Vrlo nam je važno da sačuvamo našu baštinu, naše običaje brdovečkog kraja, našu kajkavsku ikavicu, da se ne zaboravi, a jako mi je važno da ta knjiga koja je ugledala danas svjetlo dana uz naše sponzore i općinu, da dođe u naše knjižnice školske, da dođe u knjižnicu, za gradsku knjižnicu Ante Kovačić u Zaprešiću, u ovu školu i Ivana Brlić Mažuranić i Ivana Perkovca, kako bi i djeca možda jednoga dana malo ipak pročitala što se kod nas događalo. To su praktički pisani istiniti događaji, naša sjećanja ili sjećanja naših još starijih od nas. Tako da su to autentične priče na kajkavskoj ikavici o našim događanjima, o blagdanima kako su se slavili, o radovima koji su se radili u poljoprivredi, koji su Kolinje, Sesvete, Božić, Badjak, Sveta tri krala, kolije, kak se sadio lan i konopla, kak su se narodne noše našvavale na večer pri petrolejki. To je nešto, ja vjerujem, što se neće zaboraviti. Ta knjiga će ostati jedan zapis jednog vremena i vjerujem da je nešto što je vrlo važno za naš kraj. Predgovor knjige napisala je nova stanovnica općine Brdovec, Irija Kren iz Laduća, povjesničarka umjetnosti. Hvala vam, meni je zaista bila čast da sam ušla u tu priču kao novopečena Ladućanka, inače etnologinja i povjesničarka umjetnosti po struci. Čim sam došla ovdje, zaljubila sam se u ovaj kraj i u ove običaje i zaista mi je bilo veliko veselje i čast napisati ovaj predgovor. Pa nije mi iznenadio, s obzirom da mi je to struka, s obzirom na njegov obim, ali me zaista razveselio i nekako podsjetio da je ovaj kraj zaista poseban, prvo po kajkavskoj ikavici, a onda naravno i po tome što je to zapravo jedno specifično područje na granici sa Slovenijom. Marija Goričko Prigorje, Savsko-Sudlarska dolina, sve je to baš kraj koji ima svoje posebnosti i zato još i bolje čuva svoje običaje. Malo smo znati, že mu dali vaše običaje da dođete živjeti ovdje, možda bila je povezana i sa tim bogatstvom, odnosno da li ste se tu ponašali. Naravno, dolazak moje obitelji i mene u ovaj kraj bio je vezan za to što sam znala da me ovdje čeka veliko bogatstvo, kako u ljepoti prirode, tako u dragim ljudima i naravno u tradicionalnim običajima. Glavna urednica knjige je Snježana Zrinjan, koja nam je približila tijek nastanka ove vrijedne knjige o narodnim običajima brdovečkog kraja. Što se uredničkog posla tiče, meni se čini da je on najlakši. Najteže je bilo baš našoj Đurđici Haladi koja je pripremila ovu publikaciju. Publikacija se zove Da se ne pozabi. I ideja vodilja je bila da se nekako tijekom kalendarske godine vidi koji su to poslovi bili i kako bi se oni predstavili starijima, da se prisjete onoga što je bilo, a mlađima da ne pozabe ono što je nekad bilo. Mislim da se tu treba poštovati individualnost i stil svakoga autora i tu smo u potpunosti poštovali, dopustili smo da svatko izrazi na svoj način ono što je povezano s temom kojom se bavio, ali ono što mislim da bismo ga trebali proširiti, možda i fotografijama i još nekim tekstovima kako bismo doista pokrili u potpunosti cijelu godinu i kako bi to bio doista vrlo dragocjen dokument o onome što je nekad bilo u ovim našim krajevima. Na kraju moramo reći da je ova vrijedna knjiga narodnih običaja brdovečkog kraja vrijedna da nađe svoje mjesto u vašim domovima.
a možete je kupiti izravno kod predsjednice udruge Vladimir Maleković, Đurđice Haladi.